Dobro večer, dragi gledatelji, pred vama je dnevnik Osječke televizije u kojem danas donosimo. Uoči dana hrvatske policije, djelatnici policijske uprave Osječko-baranjske polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća prisjetili se 60 u ratu poginulih kolega. Grad Osijek u sklopu projekta SUEK priprema projektnu dokumentaciju za višemilijunsku energetski učinkovitu obnovu ukupno 5 osječkih škola i vrtića. Prekvalifikacija sve učinkovitije sredstvo za postizanje konačnog cilja, zaposlenja teže zapošljivih skupina, hit zanimanje, njegovateljstvo. Uoči dana hrvatske policije, kojeg se od 1992. obilježava 29. rujna na blagdan Svetog Mihovila, kod spomenika ispred policijske uprave Osječko-baranjske položeni su vijenci i zapaljene svijeće. Ovom prigodom nazočni su odali počast i prisjetili se policajaca koji su dali živote u Domovinskom ratu za slobodnu i bolju Hrvatsku, ali i zahvalili djelatnicima policije koji i danas savjesno i predano obavljaju svoj posao. 60 policajaca s područja koje pokriva policijska uprava Osječko-baranjska tijekom Domovinskog rata dalo je život za obranu domovine. Proteklih 25 godina, otkako je 1992. godine ustanovljen Dan policije, počast im se odaje polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća. To su naši policajci, naši prijatelji, naše kolege. One će uvijek ostati nama u našim mislima, u našim srcima. Doprinos policije tijekom 90-ih bio je nemjerljiv. Hrvatska policija sam početcima Domovinskog rata je iznala daleko najveći teret i u organizaciji i u obrani Hrvatske. Nakon toga iz policije proizlaze i Hrvatska vojska i sve ostalo što na neki način je činilo sustav obrane države u Domovinskom ratu. I policija snosi jednu veliku zaslugu za sve ono što smo uspjeli u 90-ima, ranim 90-ima, 91. početkom 91. napraviti u samoj obrani Hrvatske. Na temeljima koje je tih godina postavila policija, stvorena je moderna i slobodna Hrvatska, istaknuo je gradonačelnik. Na nama živima je sigurno da učinimo sve ono što su oni planirali, a nisu stigli. Dakle, njima vječna zahvalnost, nama obveza da uradimo ono što oni nisu mogli napraviti. Osim prisjećanja na poginule pripadnike, Dan policije prigode i kada valja istaknuti sve dobro, ali i ukazati na ono loše u radu policije danas. Jer upravo oni u mirnodopskim uvjetima brinu za sigurnost građana. Često sam se ili opravdano ili neopravdano ljutio zbog toga što sam mislio da je policija trebala neke stvari uraditi drugačije, posebice kad je u pitanju imovina i državna i gradska i vandali što čine po gradu, ali u svakom slučaju mislim da ne možemo govoriti da su oni krivi. Krivi smo svi zajedno koji u tome sudjeluju, a na njihovu, da tako kažemo, objektivna odgovornost, oni su zaduženi da pronalaze one koji čine zla i ja se uzdam sad u novoj kombinaciji sa novim načelnikom da ćemo pronaći puno bolje elemente za suradnju i dati odgovore na mnoga pitanja na koje do sada nismo dobivali odgovore. Gradonačelnik je dodao kako građani ne smiju zanemarivati svoju ulogu u čitavoj priči te da moramo promijeniti način razmišljanja. U smislu, ako nešto primijetimo, teško nam je nešto prijavljivati jer mislimo da se petljamo u ono što nije naše. Ako je zajednička imovina, ako ulažemo silan novac upravo naših građana u obnavljanje infrastrukture i ako se to vrlo brzo uništava, onda je odgovornost zajednička. Ne možemo tražiti od policije da radi naš posao, ali možemo tražiti da radi svoj posao. U svakome slučaju pred novim načelnikom zahtjevan je zadatak da vrati povjerenje građana u policiju, što je i sam najavio prije nekoliko dana. Ovom prilikom htio bi se i zahvaliti svim djelatnicima ove policijske uprave na zalaganju, trudu, napornom radu. Želim da tako i dalje nastave raditi i da budu na usluzi našim građanima. Europska unija u programskom razdoblju do 2020. godine Hrvatskoj na raspolaganje stavila čak 11,5 milijardi eura za realizaciju projekata energetski učinkovite obnove javnih objekata. Dosadašnja iskorištenost tih sredstava na niskih je 27%, no u pripremi su projekti koji bi mogli popraviti te brojke. Naime, grad Osijek zajedno s partnerima priprema projektnu dokumentaciju za energetski učinkovitu obnovu ukupno 5 osječkih škola i vrtića. Ogromna većina osječkih osnovnih škola i vrtića danas djeluje u zgradama izgrađenima prije više desetljeća, a takvo okruženje ne samo da nije baš stimulativno za odgoj i učenje, već sa sobom nosi velike režijske troškove te troškove održavanja. Grad Osijek rješenja traži u sklopu projekta SUEH. Budući da ovaj projekt traje godinu dana, to nije puno, mi u principu želimo isprojektirati sve što je potrebno, znači glavni projekt energetske obnove za tih 5 objekata u gradskom vlasništvu. Riječ je o 3 vrtića,
Jaglenac, Nevičica i Latica. I od dvije osnovne škole, osnovna škola Ljude i Tagaja, za koju znate već da je iz projekata dosta dorađena, međutim sad je ovo završetak energetske obnove do kraja, i škola Vijenac. Tih pet objekata nije odabrano slučajno jer struka je procijenila kako su upravo te zgrade u najlošim stanju, no s obzirom na dostupna sredstva i programsko razdoblje, ovo bi trebalo biti tek prvih, ne i jedinih pet objekata koji će proći energetski učinkovitu obnovu. Ukupno je do sada ugovoreno 27% vrijednosti projekata u financijskoj perspektivi do 2020. a znamo da do 2020. imamo 11,5 milijardi eura. Znači, nismo baš nešto povukli. Upravo bi realizacija ovih više milijunskih projekata na pet osječkih osnovnih škola i vrtića trebala barem donekle popraviti te brojke, a pripremanje energetski učinkovite obnove provodi se u sklopu 250 tisuća eura vrijednog projekta pod nazivom SUEH. Projektu koji će financirati dokumentaciju upravo za obnovu škola i vrtića, radi se od njih pet sveukupno, i fotonaponske elektrane koje će se nalaziti kod Poljoprivrednog fakulteta na parkiralištu najvjerovatnije, to će još pokazati studija, ali i dokumentacija koja će biti financirana kroz ovaj projekt, a onda logično drugi korak u ovom slučaju će biti realizacija. A realizacija neće uključivati tek postavljanje nove ovojnice na pročelju zgrada. Energetski učinkovita obnova puno je više od toga. Evo, projekti financiraju izmjenu stolarije, krova, peći ili ne znam, bojlera za dogrijavanje i grijanje, tako da to mogu biti pozajmašni iznosi. Znamo da u školama je prijeko potrebna ta obnova, ali se onda na kraju mogu i pokazati i pokazat će se te energetske uštede. Od kojih će koristi naravno imati grad Osijek, pa je u interesu do te 2020. pripremiti i provesti što više ovakvih projekata na javnim objektima. Naravno da mi planiramo sukladno dobijenim projektima i sredstvima koja su potrebna za realizaciju, naravno da to planiramo u proračunu, ako neki iskoče neki novi projekti, to će se naravno uvrstiti kroz rebalans, ali grad prati međunarodne projekte i daće sve od sebe da ona sredstva koja povučemo, odnosno da ostatak da nadoknadi iz svojih sredstava. Dodajmo i kako će za otprilike mjesec dana biti raspisani novi natječaj, ne samo za energetski učinkovitu obnovu javnih, već i privatnih objekata, što je dobra vijest i za građane, kojima je prva adresa u tom slučaju upravitelj njihove višestambene zgrade. Međunarodni dan multiple skleroze obilježen je u Osijeku prigodnom šetnjom promenadom pod nazivom MS Walk. Tom prilikom iz udruge oboljelih od multiple skleroze poručili su kako je nužno uvođenje novih kriterija za dodjelu posebno skupih lijekova. Naglašavaju kako oboljeli čekaju minimalno 2 godine, a neki desetak na početak terapije, što uvelike smanjuje mogućnost kvalitetnijeg života pacijenata. Progresija neliječene i neadekvatno tretirane multiple skleroze stvara nepotrebna oštećenja organizma, smanjuje kvalitetu života i pogoršava opće stanje pacijenta, pa se prije šetnje promenadom pod nazivom MS Walk upozorilo Ministarstvo zdravlja i HZZO da promjene politiku i oboljelima daju šansu za pravovremeno usporavanje bolesti. Znamo da je učinkovitost usporavanja bolesti multiple skleroze, za koju nema lijeka, zapravo najučinkovitije ako lijekove počinjete uzimati odmah po uspostavljenju dijagnoze. U Hrvatskoj je praksa da lijekove možete dobiti tek nakon recimo 2 do 5 godina, čime zapravo naš zdravstveni sustav direktno proizvodi osobe sa invaliditetom koje ih koštaju puno više od samih lijekova. Kasnije upotrebe lijekova rezultira i većim stupnjem invaliditeta, što otvara nova pitanja vezana za korisnost takvih osoba na ionako loše organiziranom tržištu rada, posebice vezano za prava invalida. Najosjetljivija je populacija koja je radno aktivna od 20 do 30 godina. Nažalost, imamo već pacijente u mladoj životnoj dobi, djevojčice od 12-13 godina, a pacijenti koji imaju preko 55 godina je problem i šta, kako im dati terapiju, mada je povijest bolest zapravo počela puno ranije, nije prepoznata ili je primijenjena nekakva druga terapija bez adekvatne obrade. Upravo smjernice koje je predložilo Hrvatsko neurološko društvo kreirano prema europskom modelu trebalo bi pružiti bolju i bržu dijagnozu pacijentima, a tijekom prigodne šetnje promenadom o svojim su problemima oboljeli i članovi njihovih obitelji obavijestili i građane. Znamo da se brojka kreće oko 200, na području Osijeka, cijela županija gotovo 500. Koliko ljudi u svijetu oboljelo od multiple? 2,5 miliona ljudi u svijetu boluje od ove bolesti, u Hrvatskoj nas je ukupno 6000. Lijeka nema, mogu se samo ublažiti simptome. Lijeka nema, ali postoje lijekovi za usporavanje progresije bolesti koje su naša primarna terapija i naravno imate lijekove za simptomatiku s kojima zapravo gasite nekakve simptome bolesti.
Međunarodni dan multiple skleroze obilježen je u mnogim gradovima, a Osijek se u cijelu priču uključio s podrškom gradonačelnika Ivana Vrhića, koji je naglasio svoju predanost jačanju sustava koji bi pacijentima pružio adekvatne uvjete za ublažavanje posljedica bolesti. Sve što mislimo da koristi našoj djeci, pogotovo onima koji su dakle ovdje u ovom prostoru u Slavoniji i Osijeku, sve što je potrebno i što bi pripomoglo u tome da se smanje ti problemi, grad je za to apsolutno otvoren. Multipla skleroza, bolest je s 1000 lica i prvi simptomi često ostanu nezamijećeni, no u nekim slučajevima ipak se može na vrijeme reagirati. Smetnje vide od umora, od parestezije, znači nekakvi crnci, što pacijenti pripišu loše sam spavao, loše ležao, od kralježnice, ako imamo često te gobe sa donjim ekstremitetima, da su to lumbo i šijalke, treba pacijenta kvalitetno pogledati, poslušati i svakako ovoga napraviti neuroradiološku obradu, neurofiziološku obradu, slušati pacijenta što priča i njegovu obitelj, oni nekada ni ne žele reći šta ih smeta jer se boje prave dijagnoze. Šetnju gradom nije poremetila ni kiša, a potporu oboljelima su svojim prisustvom iskazali članovi brojnih udruga i organizacija koje djeluju u Osijeku. Tržište rada posljednjih godina pokazuje zanimljive trendove. Postoje zanimanja za koja uopće ne postoji perspektiva, a istovremeno je za nekima velika potražnja i nedovoljne radne snage. Stoga se kao logično rješenje nametnula prekvalifikacija, koju velik broj nezaposlenih objeručke prihvaća. Najnoviji primjer pokazuje da je moguće tijekom samog stručnog osposobljavanja već doći do posla. Ivana Radić jedna je od 12 polaznika koji su kroz protekli ciklus stručnog osposobljavanja odlučili svom životu dati nov smjer. Iako je krojačica po struci, od toga je posla odustala. Bila sam već malo duže na birou, odnosno na Zavodu za zapošljavanje, i sama sam se putem njihove oglasne ploče malo informirala i sama im ukazala da bi se željela stručno osposobiti za nešto drugo, odnosno prekvalificirati. Sada je više no sretna zbog svoje odluke, jer tijekom prakse ponuđen joj je i posao. Moramo gledati malo pozitivnije, jer ako samo čovjek gleda na sve kao u državi, kako se to sve dešava crno, onda ovo bi istaknula da svi probaju nešto što smatraju da je za njih. Ja sam evo ovo odabrala za njegovateljicu i evo danas je ovo moj dan. S obzirom da njegovateljice uglavnom rade u domovima za stare, Učilište poetika organizira im praktični dio nastave upravo u tim ustanovama. Od anatomije počevši pa sve njega, njega bolesnika, zarazne bolesti, bakterije, virusi i prvenstveno kako njegovati i kako komunicirati sa štićenicima domova. Bila je to prigoda i da vlasnici doma na licu mjesta vide potencijale budućih njegovateljica. Kanisekovi su se odlučili na neuobičajen potez u današnje vrijeme. Imali jesmo namjeru zapošljavanja, iako kod nas tendencija se u stvari pokazala da svi traže neke radnike sa iskustvom. Jel? Mi smo baš odlučili napraviti suprotno, pošto već imamo dobar dio djelatnika koji ima radno iskustvo kod nas. Mi smo znači odlučili da zaposlimo, da obučimo i zaposlimo nove djelatnike, i to smo evo upravo i učinili, napravili. Pokazali smo da se može i to raditi. Posao za sada nije dobio, ali jest no pravac u životu. Dragan je do prije godinu dana bio bankar, i to 27 godina. Od danas je u njegovim rukama uvjerenje za njegovatelja. Ja sam imao afiniteta prema tim humanitarnim, odnosno medicinskim djelovanjem, tako da nisam uspio u životu to upisati, ali onda eto, sad mi je neka prilika od najnižeg pa ću vidjeti dalje. Čitav ovaj projekt prekvalifikacija financira Osječko-baranjska županija. Edukaciju ovih 12 polaznika sufinancirala je s 25.000 kuna, no posao njegovatelja samo jedan u nizu onih za koje se radi stručno osposobljavanje. Od 2004. godine do danas županija je na ovakav način osposobila stručno oko 840 nezaposlenih osoba i u to uložila oko 2.800.000 kuna. Evo, nažalost, većina nezaposlenih osoba koje pristupaju ovakvom pokušaju stručnog osposobljavanja i pronalaženja novog radnog mjesta su upravo žene. Nadu u opravdanost ovih edukacija ipak daje činjenica kako je uspješnost u pronalaženju posla nakon dobivenoga uvjerenja prilično visoka i kreće se iznad 60%.
U HGK Županijskoj komori Osijek održano je 22. ocjenjivanje meda, a ove godine pristiglo čak 109 uzoraka, što je za oko 15% više nego lani. Zabrinjavajućim je pak ocjenjen podatak kako unatoč izvrsnoj kvaliteti domaćeg meda raste uvoz jeftinog meda, te u prvom kvartalu ove godine čak 3 puta više meda uvezeno nego što ga izvezeno. Čak 109 uzoraka meda našlo se ove godine pred ocjenjivačkim sudom 22. ocjenjivanja meda održanom u Hrvatskoj gospodarskoj komori Županijskoj komori Osijek. Kad gledamo unazad nekoliko godina, kontinuiran je to priliv od 120 do 150 uzoraka i pčelari su jednostavno zadovoljni ovom manifestacijom jer ona je tom problemu prišla vrlo ozbiljno, znači radi se kemijsko-fizikalna analiza u suradnji sa Prehrambeno-tehnološkim fakultetom. Oni dobiju jedno izvješće o kvaliteti svojih proizvoda. Rezultati ocjenjivanja bit će poznati za 10 dana kad će se održati manifestacija namijenjena popularizaciji meda i proizvoda od meda. U sklopu samoga ocjenjivanja s manifestacije Dani meda Hrvatske, 3 dana ćemo se družiti sa pčelarima sa prostora cijele Republike Hrvatske. Znači u petak 6. imamo jednu manifestaciju Mladi med gdje će jedno 400-500 osnovnoškolaca i djece iz vrtića posjetiti naš trg, da kako bit će tamo izloženi proizvodi. Popularizacija domaćeg meda nužna je i zbog poražavajućih trendova kada je riječ o uvozu nekvalitetnog meda koji sada već ozbiljno narušava pozicioniranje domaćih proizvođača. Ono što ovoga trenutka zabrinjava i hrvatsko pčelarstvo i poljoprivredu Republike Hrvatske da imamo jednu inverznu situaciju u odnosu na ranije godine, znatno više uvozimo meda nego što izvozimo, odnos je 1:3 prema podacima sa kojima raspolaže Hrvatska gospodarska komora. Za prva 4 mjeseca izvezeno je negdje 111 tona meda, a uvezeno je negdje oko 456 tona, što je apsolutno ne odgovara jednoj pravoj situaciji, jer je Hrvatska bila uvijek jedan značajan izvoznik. Domaćim pčelarima potrebna je podrška i od strane resornog ministarstva, obzirom trenutni sustav potpora sami pčelari ocjenjuju nedostatnim. Pčelarski program predviđa određene benefite za pčelare, međutim mi kao pčelari nemamo riješen sustav poticaja. Mi smo baš sam jučer radio jedan dopis prema HPS-u i prema gospođi Petiru u Brisel gdje su tražili da se očitujemo na onih nekih 10 prijedloga koje je ona radila, a jedan od prijedloga je bio da se pčelarima odredi da imaju pravo na potpore. Nekad su bile potpore 90-ih po košnici po kilo meda, međutim to je ukinuto i uvedeno je po nacionalnom programu samo da pčelari participiraju za lijekove. Inače na godišnjoj razini u Hrvatskoj se proizvede oko 7 do 8 tisuća tona meda, što je više nego dovoljno za domaće potrebe. Europska Gaucher alijansa 4. godinu za redom obilježava Međunarodni dan oboljelih od Gaucherove bolesti, neizlječive nasljedne bolesti koja se, ako se otkrije na vrijeme, može držati pod kontrolom uz visoku kvalitetu života. Tom međunarodnom obilježavanju priključuje se redovito i Hrvatski savez za rijetke bolesti, koji će također 1. listopada pridonijeti podizanju svijesti i općenitom senzibiliziranju javnosti o ovom sve raširenijem problemu. Gaucherova bolest je rijetka nasljedna metabolička bolest koja se javlja zbog urođenog nedostatka enzima zaduženog za razgradnju lipida, glukocerebrozida u stanicama. Zbog toga dolazi do povećanja organa ponajprije jetre i slezene, a među simptome ubrajaju se i anemija, sklonost krvarenju, ali i brojni koštani problemi. Sve je potaklo od Europskog udruženja upravo zato da skrenemo pažnju širokoj javnosti o tome da se radi o rijetkoj bolesti, da je terapija dostupna, ali je izuzetno skupa, kao i za sve druge rijetke bolesti, i u stvari je strašno opterećenje, mi smo toga svjesni za naš zdravstveni sustav, no ujedno smo sretni što je ona u našoj zemlji dostupna, u stvari već jako dugi niz godina, od 2001. godine, što baš nije situacija sa zemljama u okruženju. Radi se o Gaucherovoj bolesti koja je prvi put u stvari opisane promjene ove bolesti su bile prije više od 100 godina. Krajem 19. stoljeća jedan znanstvenik koji se zvao Philippe Gaucher opisao je mladu ženu, 32 godine, sa velikom slezenom u kojoj je uočio neobične velike stanice za koju prvi čas smatrao da se radi o zloćudnoj bolesti. Trebalo je proći više od 100 godina da bi se ustvrdilo da se radi o nasljednoj bolesti, da to nije zloćudna bolest i da je u stvari u podlozi deficit jednog enzima.
U svijetu živi oko 60.000 osoba oboljelih od Gaucherove bolesti, a trenutno u Hrvatskoj 25 osoba kod kojih je prepoznata ova bolest. Uzevši u obzir učestalost bolesti, očekivani okvirni broj oboljelih u Hrvatskoj je 70-ak pacijenata, što znači kako kod određenog broja pacijenata ta bolest još uvijek nije prepoznata. Procjenjuje se kako je potrebno prosječno čak 4 do 10 godina za uspostavljanje prave dijagnoze ove rijetke bolesti. Gaucherova bolest je rijetka bolest. Ona se javlja različito u različitim zemljama Unije, negdje od 1:40.000 do 1:150.000 u Turskoj, ovaj početni broj u Italiji, ali negdje prosječna ta incidencija bi bila 1:50-60.000, dakle jedan oboljeli na toliki broj stanovnika. Bolest je rijetka, ali se rijetko dijagnosticira. Zato što se često ne misli da se radi o Gaucherovoj bolesti, jer se bolest prezentira nespecifičnim simptomima. Četvrtu godinu za redom Hrvatski savez za rijetke bolesti uključit će se 1. listopada u obilježavanje Međunarodnog dana oboljelih od Gaucherove bolesti. Organiziramo okupljanje pacijenata, članova njihovih obitelji i medicinskog osoblja uključenog u skrb. Mjesto radnje uvijek drugo. Ove godine se eto slučajno okupljamo u Baranju, u baranjskom mjestu Lugu. Svrha tog okupljanja nije samo nekakvo socijalno druženje, već edukacija i pacijenata. Znači, dolaze nam naši kliničari, liječnici, medicinske sestre i nekako zajedno raspravimo o tim nekim problemima. Svake godine se nađemo što se može riješiti, što se može poboljšati. Djelotvorni lijekovi za ovu bolest otkriveni su tek krajem 20. stoljeća, dakle prije 20 godina, a u Hrvatskoj se primjenjuju od prije 15 godina. Košarkaši prvoligaša vrijednosnice Osijek pobjednički su otvorili novu natjecateljsku sezonu 2017-2018. U prvom kolu Međunarodnog Alpe Adria Kupa Osječani su zabilježili domaću pobjedu 90-84 protiv Brna iz Češke. Svoju drugu sezonu u Alpe Adria Kupu osječki brokeri započeli su sa 6 novopridošlih igrača, a izostao je samo ozlijeđeni Izraelac Levinson. Trener Vladimir Krstić zadovoljan je pobjedom i napadačkom raznovrsnošću, ali i podsjeća kako se mora poboljšati obrambeni dio igre njegove momčadi. Od novaka je istaknuo se Amerikanac Jimmy Taylor s 27 poena, 5 skokova i 2 asistencije, te Bruno Markolin, dok se veći doprinos očekuje od Josipa Bobana i Domagoja Vrkića, te Australca Venkija Joyce-a. Vrijednosnice Osijek sljedeću utakmicu igraju već u subotu 30. rujna, kada će u drugom kolu Alpe Adria Kupa ugostiti austrijski Kloster Neuburg. Sutra nas u unutrašnjosti zemlje očekuje djelomice sunčano vrijeme uz uglavnom umjerenu naoblaku, ponegdje i jutarnju maglu, a u gorskim predjelima i mogućnost za koju kap kiše. Zapuhat će umjeren sjeveroistočni i istočni vjetar, jutarnje temperature zraka od 7 do 13 Celzijevih, a najviše dnevne između 16 i 21. Gledali ste Dnevnik Osječke televizije. Ugodan ostatak dana. Ostanite uz naš program.